Tu sam, Vale. Nisi ti kriv. Nisi kriv ni za što. Oprosti što sam se ljutila, no uplašila sam se zbog povrede. Ja sam atleta, jahać jednoroga, no odjednom nisam bila i više nisam znala tko sam. No kriva sam. Nisam jahać jednoroga zbog svoje snage, nego zbog tebe. Za me sve je bilo natjecanje, samo željela sam dati gol. Sad znam da je tako duha stanje, krivo za tvoju bol. Nebitno gdje mi kada, za tebe tu sam sada i nikad neću otići. Kad nevoljama nema broja, čuvate ljubav moja, njena svjetlo svijetlit će ti put. Više nikad neću, neću ostaviti te, uvijek ja ću biti uz tebe. Jer sve je bolje u dvoje, u dvoje. Više nikad neću,